Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Evo nas na početku novog radnog tjedna. A mi ćemo danas razgovarati ni pet ni šest, nego o KUD-u Sveti Juraj Draganić. Oni naime slave 90. godišnjicu ili ti 90. obljetnicu. A što su sve pripremili, to ćemo saznati u sljedećih 30 minuta. Danas su sa mnom zamjenica predsjednice Alenka Bujan. Dobro jutro. Dobro jutro. I Antonio Šoštar, član upravnog odbora KUD-a, ali i plesač, pjevač, svirač i glumac. Ima li nešto što nisam rekla? Čak ste i pretjerali. Dobro jutro, Antonio. Dobro jutro. 90 godina. Da trebamo izabrati pet nekih najbitnijih događaja ovih 90 godina, koji bi to bili? Joj, sad ste me malo zatekli, ali dobro, pošto sam ja 40 godina od tih 90 aktivna članica KUD-a, evo, ja bi izabrala 1988. prvu veliku turneju KUD-a u SAD i Kanadu, 21 dan, nekakvih 15-ak nastupa. Izabrala bi možda i drugi posjet Kanadi koji je bio 2008. A uglavnom su to ova međunarodna gostovanja. Onda bi izabrala posjet Istanbulu i Turskoj. A izabrala bi sve one smotre državne, recimo u Vinkovcima, u, ne znam, Đakovu, Metkoviću. Što bi ti, Antonio, izabrao još? Antonio, ima nešto što ti onako baš, koliko si ti dugo u KUD-u? Evo, ja sam u društvu nekih 13 godina. Pa dobro, to je već dobra brojka. Da, ja sam krenuo kad sam krenuo na fakultet i evo, naučio sam prvo plesati i pjevati, a onda i kad je došla korona i svirati, a znam uskočiti kad nam fali glumaca i u kakvu glumačku epizodu. Zašto si se kao student zapravo priključio KUD-u? U principu moja troje braće je već plesalo u KUD-u i oni su mene nagovarali dugo godina. Ja sam bio malo sramežljiv kao dijete i nisam to nikako prihvaćao te nagovore, ali u jednom trenutku sam se odvažio, eto, u sva ta nagovaranja i krenuo na putovanje gdje sam još i dan danas. Pokazao izniman talent. Bilo bi stvarno šteta da se nije uključio. Ja bi još dodala možda monografiju koju smo izdali uz 85. godišnjicu, gdje smo popisali zapravo sve te naše događaje u tih 85 godina. Sad bi trebali izdati još jednu, jer u ovih opet od 85 do 90 se nakupilo iznimno mnogo aktivnosti. Eto, teško je izdvojiti stvarno. Kako to, Alenka, da je KUD Sveti Juraj Draganić ima tako dugu tradiciju? Obično se ljudi nekako prekinu nekakvu suradnju ili ne rade, pa nisu aktivni, pa se onda probude nakon nekoliko desetljeća. Evo, kako to da KUD Sveti Juraj Draganić ima tako dugu tradiciju i tako sve to lijepo ide upravo kod vas? Teško je reći, ali mislim da je stvar u ljudima. Mislim da je to ona jedna kritična brojka ljudi koji to vuku. Koji vuku i na sreću jedan određeni broj mladih koji je to prihvatio i eto, nastavlja dalje. Kako će biti u budućnosti, nismo sigurni. Imamo jako puno djece, znači mladi nam se strašno u velikom broju priključuju, recimo u nižim razredima. Trenutačno imamo grupu od 30 djece od 1. do 4. razreda, skoro toliko od 5. do 8. No međutim, onda se nešto dogodi tamo na prijelazu u srednju školu i tako, tu počinje osipanje, e sad tu ih treba znati i moći zadržati. Koliko ste vi zapravo profesionalni kao KUD? Dakle, koliko pristupate svakom zadatku nastupu profesionalno? Mislim da jako puno. I mislim da to možda onda jednostavno neke ljude i odbije, jer ne mogu možda toliko svojeg slobodnog vremena potrošiti, jer uistinu je potrebno puno, puno proba, puno odricanja, puno zapravo nekog svog slobodnog vremena dati baš za KUD. E sad, koliko su to mlade generacije spremne, mislim da sve manje. Antonio, jesu li svi članovi iz Draganića? Pa nisu. Znači, Draganić je sam kao župa već podijeljen u dvije jedinice lokalne samouprave, to je općina Draganić i grad Jastrebarsko. Tako da sama ta župna zajednica se dijeli. A još povrh toga imamo članova iz Jastrebarskog, članova iz Volavija, iz Pribića.
tako da djelujemo i malo šire, jer eto, pogotovo mladih ljudi iz tih nekih druženja, formalnih, neformalnih, sklapamo i poznanstva i uspijemo privući neke druge ljude. Evo za kraj prvog dijela emisije, Kut Sveti Jure Draganić, spomenula sam da imate jako dugu tradiciju i jako ste dobri u tome što radite, ali Karlovačka županija je inače poznata po kudovima, imamo ih jako puno. Pa što vas izdvaja od ostalih, Alenka? Pa onako, na prvu nas izdvaja nošnja. Naša nošnja je specifična, drugačija, zapravo u cijeloj našoj županiji ne postoji nošnja u bojama koje ima Draganić. To je sigurno prvo. A onda drugo, vjerojatno i to što imamo neke plesove koje već pomalo spadaju u neku drugu zonu, to bi možda Antonio znao bolje reći, koji su nekako i življi i malo drugačiji, poznati taj draganički drmeš, recimo draganička polka, čardaš, to nemaju uglavnom društva iz naše županije. Eto, ja bih rekla da je to to. Dobro, o drmešu ćemo, s time ćemo otvoriti drugi dio naše emisije. Može, Antonio? Može. Ajmo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Antonio, kakav je to draganički drmeš? Pa draganički drmeš. Draganički, znala sam. Znači, svaki puta kad je neko iz Draganića ovdje me ispravlja. Da, draganički drmeš. Mi smo ponosni na taj svoj govor koji smo zaštitili kao kulturno dobro, ali vratimo se mi na draganički drmeš. On je specifičan zato jer je energičan i ima drugačiju formu nego drmeši koji se plešu na karlovačkom području. Pa uvijek i na tim nekim zabavama se uočavaju razlike, točno se zna ko je odakle, na koji način pleše. Ali ajmo reći da je malo energičniji nego ovi sa karlovačkog područja, je malo fizički zahtjevniji. Što je to? To je jedna vrsta teretane zapravo kad se upriključiš vašem kudu. Ko bi odplesao 15 minuta draganičkog drmeša, mislim da bi se dobro oznojio. Dobro bi se oznojio. Dobro, što je tebi najdraže? Plesati, pjevati, svirati ili glumiti? Pa, teško pitanje. Teško pitanje, volim i ples i pjesmu i sviranje. To su mi ipak, ja bih rekao, forte. Zato jer sve to u principu jako povezano. Bez jednoga nema drugoga i ja sam se pronašao, ajmo reći, u svemu. Tako da volim sve te elemente jer kad plešeš, onda osjećaš tu neku harmoniju između pokreta i zvuka i to je jako dobar osjećaj. Mm-hmm. I isto kad pjevaš, onda si usuglašen si sa drugima, ili ne znam, pjevaš neku svoju dionicu koja lijepo zvuči u odnosu na druge pjevače. Isto tako u svirci. Tako da sve to ima jednu ljepotu koja je očima, samo očiju djelomično otkrivaju, ostali osjeti upotpunjavaju. Sjajno. Alenka, tko je vaša publika? Tko dolazi na vaše koncerte? Pa naša publika je vrlo široka, znači od roditelja, djece koje su nam u kudu, do onih koji su nekada bili u kudu, naši mještani, ali koliko vidimo u Jastrebarskom i u Karlovcu, to su i ljudi koje i ne poznajemo. Dakle, vjerujemo da je dosta široka publika koja je normalno zainteresirana za folklorni izričaj. Što ste pripremili za ovih 90 godina, za ovu obljetnicu? Za ovu obljetnicu, evo, bit će dva koncerta sa istim sadržajem. Kako nam je, nažalost, dom HV u Karlovcu zatvoren, a nama je zapravo Zorin dom premali, onda smo se odlučili da ćemo na dva mjesta napraviti koncerte. To će biti u Jastrebarskom 4. svibnja i u Domu kulture Jaska i bit će u Karlovcu u Zorin domu 3. svibnja. Mm-hmm. E sad, evo, čuli ste da smo mi podijeljeni zapravo između grada Jastrebarskog i općine Draganić, tako da onda zadovoljimo i jednu i drugu stranu, publiku. I našu publiku i naše članove. Koncert će biti bogatog programa kao i svaki naš, niti jedan koncert čini mi se da nije bio ispod 2-2,5 sata. Biće uglavnom domaće koreografije, nastupat će sve sekcije koje imamo, od tamburaša preko dramske, djece, odraslih, a možda evo nešto malo više o programu da još i Antonio kaže koje Slušamo, su to Antonio. Koreografije. Znači, što se tiče koreografije, imat ćemo dvije draganičke koreografije, prva naziva Drmeš za drmešim, a di će naglasak biti na, evo, upravo smo razgovarali o drmešu, a druga je naziva Tancajmo kod Draganički, koja će uklopiti još šire i nešto članstva bivšeg koji su povratnici, koji su nam pomogli uveličati ove naše obljetničke koncerte.
Od stranih koreografija tu imamo Turopolje, koreografa Mojmira Golemca i Valpovo poznata koreografija Zvonimira Ljevakovića. Na koncertu će, kao što smo čuli, nastupati dvije dječje sekcije, Jurić i Fiolice. Tamburaši će imati svoj blok i jedan dio koncerta će biti posvećen ispreplitanju običaja, pjesme i plesa kroz jedan pregled koji se zove Od goda do goda. Mi ćemo prikazati dramski bitne datume u godini koji su karakteristični za naš kraj, a sve će to biti popraćeno glumom, pjesmom i plesom. Tako se i koncert zove Od goda di goda. To bi bilo od blagdana do blagdana. A koji su to vama bitni datumi za one koji ne znaju? Ono što ćemo prikazati će biti običaj Ivanjski običaj. Onda ćemo imati... Znači to je ljetno nešto, to je dobro? Ljetno. Da, ići ćemo kronološki, ali možda ja sad malo ispremiješam. Imaćemo običaj pozivanja u svadbu, imaćemo dio božićnih običaja, mačkare, znači prije početka korizme, imaćemo i dio koji su karakteristični za naše područje je hodočašće u Marijanska svetišta koje su jako bila naglašena nekada. Isto su se jako obilježavali svi sveci, pogotovo koji su bili vezani uz neki selo ili zaselak više. Te ćemo na kraju završiti sve skupa sa običajima oko Julija. Ovaj koncert se naplaćuje ili da. U Zorin domu? Da. Oba koncerta moramo platiti dvorane, tako da jednostavno ne možemo na drugi način izaći. Ulaznice se kupuju u Zorin domu na blagajni, ali se mogu i online, a u Jastrebarskom je samo online kupovina. Uh-huh. Da. S obzirom da sam vas pitala ranije tko mi je publika, nekako vjerujem da koncerte koje radite imate stvarno masovan broj ljudi koji vas posjećuje, gleda i uživa zapravo u vašim koreografijama, gdje tih 2,5 sata vaše koncerte doista mogu uživati u raznim stvarima, kako plesa, kako glazbe kao takve, dakle sviranja i kako pjevanja. U redu, ima jedna stvar koja je meni zapela za oko, a to je jedan pub quiz koji ćete raditi. Kut quiz ste ga nazvali. Morana Zibar stiže u Draganić. Kako mi klimaju glavom. Da, kako ste to zamislili? To prvi put radite ili Antonija? Evo, dio članova društva... Malo mlađih, jel? Malo mlađih. U zadnjih tih par godina znamo otići na te pub quizove. I onda nam je došla ideja isto kroz razgovor, pa kaj ne bi mi ovu našu obljetnicu veličali s malo, ajmo reći, jačim imenom. Tako pisali smo programe i uspjeli smo skupiti sredstva da pozovemo Moranu Zibar, koja će sudjeluje. Ona, dali smo materijale koje će organizirati i odraditi vođenje kviza, koja će pripremiti pitanja na način da će pola kviza biti tematski obojano kulturno-povijesnom baštinom Draganića i Republike Hrvatske, a drugi dio kviza će biti klasičan opći kviz znanja, kvizaši koji sudjeluju i znaju kako to izgleda. Da, s obzirom da je to nešto gdje se plaća kotizacija, evo tako ću je nazvat sada u ovoj emisiji, očekuješ li mlađe ljude ili nešto starije? Malo me brine ovaj povijesno, ovo draganički dio, jel, ne ovaj opći? Pa očekujem da će biti svega, već po trenutnim prijavama nekih kojih imam, imam i mlađih i starijih, tako da očekujem svih dobnih skupina, možda one ne najstarije, ali recimo mlađih ljudi i ljudi u zrelim godinama definitivno. Da će sudjelovati. Već su se neki prijavili, još ima mjesto za prijavu. Alenka, koliko je meni poznato, vi radite u školi, pa evo iz prve ruke, koliko su zapravo kudovi, čuvanje tradicije, učenje možda dodatnih vještina dobri za poticanje djece i mladih ljudi kasnije u životu i njihovom razvijanju?
Pa evo sad, dvije stvari bi zapravo htjela reći. Prvo, uska suradnja naše škole sa KUD-om na više stvari. Recimo, KUD se potrudio zaštititi taj draganički govor, a u školi se provode brojne aktivnosti, radionice i projekti gdje mi sa djecom radimo baš na očuvanju draganičkog, recimo, govora. E sada, koliko im vrijedi? Puno se danas priča da zapravo taj pokret puno vrijedi i u kognitivnom smislu. Znači, neka moderna pedagogija ide u pravcu da je pokret jako bitan, a danas je toliko zanemaren jer su nam djeca zapravo najčešće ili, ne znam, pred nekim ekranom sjede, pa onda taj njihov dolazak u KUD gdje zapravo moraju slijediti neke korake, slušati ritam, taktove, hodati pod korakom i tako dalje, mislim da doprinosi. Mislim da doprinosi, samo što to nije dovoljno možda prepoznato. Jesu sva djeca u osnovnoj školi Draganić učlanjena u vaš KUD ili? Ona kao, nećeš imat pet iz ničega. Nisu. Ali oni vuku jedni druge. Mi sada već imamo situaciju koja nam je tako jako draga, a to je da zapravo imamo drugu generaciju. Znači, djeca čiji su roditelji bili nekad jako aktivni članovi, ali su se morali povući upravo zbog roditeljstva, dok su tu svoju djecu eto malo podigli, da zapravo njihova djeca sada su vrlo aktivni članovi u tim dječjim skupinama i sada već imamo onako, zapravo već i tri skoro možda generacije u KUD-u. Biće jedna zanimljiva točka gdje će, znači, on je već spomenuo da smo zvali neke stare članove koji nam više nisu aktivni članovi, ali nam vrlo rado dođu na obljetničke koncerte. Pa eto, tako imamo jednu ekipicu svirača koji će svirati svojoj djeci. No, u lijepo. Jednoj točki. Lijepo, dobro. Da. Antonio, ti si isto postao otac ili još nisi? Nisam još postao otac. Dobro, da će Bog, da će Bog. Idemo na kratku pauzu. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Često kad pričamo ovdje o KUD-ovima, kad pričamo o razno raznim običajima, postoje čak neki KUD-ovi iz različitih dijelova naše županije koji imaju svoje vrsna poklapanja, kako u plesovima, kako u pjesmama, kako u nošnjama. Vi ste spomenuli ranije kako se vi vizualno, naravno, izdvajate od drugih i da je to, ajmo reći, i veliki plus, pogotovo sada u ovom modernom svijetu u kojem živimo. Što je sa tim mladim ljudima koji možda nisu sa vašeg područja, nego su, evo, recimo, iz grada Karlovca i sad vi imate koncert? Je li način vaše komunikacije putem medija i putem platformi društvenih mreža dovoljno dobro da mladi ljudi dođu pogledati vaše koncerte i možda se odluče i sudjelovati u vašem KUD-u? Što mislite o tome, Alenka? Pa možda je, možda nije. Mi smo na društvenim mrežama. Danas je zapravo nemoguće opstati, a da nisi na društvenim mrežama. Evo, i na Instagramu smo, i na Facebooku. Zapravo sve ono što radimo, trudimo se što bolje medijski popratiti i prezentirati, upravo da bi došlo do što šireg kruga ljudi. E sada, koliko su, znači, sa mladi iz nekih drugih krajeva zainteresirani, ne mogu reći, znam da smo uspjeli na ovaj jaskanski dio, ajmo reći, zato jer su oni povukli jedni druge, naravno. Znači, kad se jedan, dvoje, troje uključilo, onda su zapravo počeli pristizati i drugi. Nošnje nisu problem ako to slučajno ljude brine, jer mi u fundusu KUD-a imamo jako puno nošnji, i muških, i ženskih, i dječjih, oglavlja, obuće i svega, tako da ako neko nema narodnu nošnju, nije problem, može se posuditi. Koliko je teško održavati fundus sami? Jako teško. Jako teško, naročito stoga jer nam sve manje nam je tih starijih gospođa koje su nam zlata bile vrijedne jer su nam održavale te nošnje. Draganička nošnja ženska je jako specifična jer ima krilo, znači zadnji dio, toliko naberen, naboran da to ne zna baš svako složiti, a još manje oprati.
Tako da tu često radimo i radionice i sa roditeljima od djece i sa djecom i sa nama odraslima, kako bi zapravo tu vještinu na neki način što više ljudi svladalo, da možemo upravo održavati taj naš fundus nošnji, ali i naše nošnje doma koje imamo. Evo pitanje za Antonija, šta je sa muškim nošnjima, je li isto komplicirano? Muška nošnja, nije. Bogu hvala, nije komplicirana, niti za održavati, niti za spremati, tako da u principu dok je, dođe preslačenje prije nastupa i nakon nastupa, muškima je dovoljno 5 minuta, ako i toliko za preslačenje, barem što se tiče naše nošnje, ima par nošnji u Hrvatskoj koje su zahtijevaju ipak malo više vremena, ali definitivno uvijek je puno više posla sa ženskim. Sa ženskim nošnjama, da, frizurama i svime ostalo. Frizura, šminka, spremanje oglavlja. Nošnje, nakit i tako dalje. Dok muški ima gaće, rubaču i lajbek i šešir. Mene je strah izgovoriti opće riječ, iako znam kako izgledaju vaše nošnje, ali nisam sigurna, jel vi kažete lajbek, pa onda je bolje da ja pustim. Zibunac. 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 Evo, dobro. Ali onda to ljudi ne razumiju, pa velimo lajbek, tak da znaju svi. Zibunac. Pa dobro, evo, lijepo je da nešto novo, staro novo naučimo, tako bi rekla. Što za 100 godina? Kuda? Jeste razmišljali o tome? Mislim, to će brzo doći. 10 godina i prođe brzo ovako. Će doći, ono ko da je jučer bilo kad smo za 80 bili tu, da. Ne razmišljamo još tako daleko, ali razmišljamo do kraja godine. Znači, mi još u ovoj obljetničkoj godini imamo zacrtano jako, jako puno aktivnosti. Ne bi možda sad sve nabrajala, ali dvije ću reći koje su nam jako bitne. To je prvo što ćemo napokon izdati Draganički riječnik. On se radi više od 10 godina zajedno sa ljudima iz Instituta za jezik i jezikoslovlje, znači sa stručnjacima. Preko 7000, 8000 riječi je zapisano, obrađeno, znači na stručan način. Krenulo je sve kao ono, idemo malo zapisati te naše riječi, međutim kad se u to krenulo, vidjelo se da to treba napraviti ili kako se spada ili nikako. Evo, napravili smo kako se spada, ali trajalo je. Ove godine na jesen bit će izdanje i promocija. I druga važna stvar, mi smo do sada u registar nematerijalne kulturne baštine zapisali dvije stvari, znači Draganički govor i Draganički puranac. E sada se radi na trećoj stvari, ta je iz kulinarskog svijeta, a to su Draganički mali fanjki. Opa. I drugu godinu za redom, evo, radimo aktivnosti koje idu u tom pravcu, znači da i u smislu istraživanja, ali i u smislu promocije, da što više ljudi za to sazna, a onda kreće i onaj dio sa konzervatorima i tako dalje, gdje to treba sve odraditi da uđe u ovaj registar. Da, doista je bogata povijest, između ostalog imate i najdugovječnije ljude, kažu neki i u Hrvatskoj čak, ne znam koja je tajna uspjeha da puno stogodišnjaka ima na Draganičkom području. Pa ne znamo baš za puno, ali ima. Radili su se cijeli dokumentarni filmovi u režiji HRT-a upravo na tu temu. Dobro, evo na samome kraju, Antonio, kako bi na Draganičkom narječju rekli hvala vam na pozornosti, družimo se sutra? Hvala vam kaj ste nas gledali, vidimo se jutri. Eto, može. Pa tako i Mekušanci isto pričaju i to je slično. I Žakensko područje čini mi se da ima takav nekakav... Sve to taj krug, znači taj ozaljsko, prigorsko nešto, nismo mi baš stručni toliko u tome, ali sve to zapravo pripada u taj krug gdje se miješa čakavski i kajkavski. Kažu da smo mi u Karlovačkoj županiji zapravo jedina županija gdje se sreću tri narječja, i čakavsko, i štokavsko, i kajkavsko, tako da smo itekako posebni. Hvala vam puno što ste bili moji gosti, želim vam puno sreće i nadam se da će stići još poneka nagrada u vaš kut, to je ono o čemu nismo razgovarali danas. Vjerujem da ćete u sljedećih 10 godina do tog 100. ja ću nazvati rođendana, ne obljetnice, donijeti i nekako rasti u onom profesionalnom smislu, da vam se daje na važnosti za sve ove godine vašeg stvaranja i rada. Hvala vam puno. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Družimo se sutra u isto vrijeme na istome mjestu.